Slijedi video na temelju jednog od predavanja Anthony de Mella, koji je bio indijski svećenik Isusovac, psihoterapeut i plodan pisac duhovne literature s jednom univerzalnom porukom buđenja. Prvo što bih želio da shvatite, ako se zaista želite probuditi, je da se ne želite probuditi. Prvi korak k buđenju je da budete dovoljno pošteni da si priznate da vam se to ne sviđa. Ne želite biti sretni. Želite mali test? Da vidimo. Trajat će točno jednu minutu. Možete sklopiti oči, ali ne morate, nije važno. Mislite na nekoga koga jako volite. Nekoga tko vam je blizak, nekoga tko vam puno znači. I u mislima recite toj osobi: radije bih bio sretan nego da imam tebe. Kada bih mogao birati, bez sumnje bi odabrao sreću. Koliko vas je mislilo da ste sebični kada ste to rekli? Vjerojatno mnogi. Vidite kako su nam isprali mozgove. Vidite kako su nam isprali mozgove da mislimo kako mogu biti tako sebičan. Ali pogledajte tko je sebičan. Zamislite da vama netko kaže: kako si mogao biti tako sebičan da odabereš sreću umjesto mene? Zar onda ne biste vi odgovorili: oprosti, ali kako ti možeš biti tako sebičan da od mene zahtijevaš da odaberem tebe umjesto svoje vlastite sreće? Neka žena mi je jednom ispričala kako je, dok je još bila dijete, njezin rođak, Isusovac, vodio duhovne vježbe u jednoj crkvi. Svaki govor započinjao je ovim riječima: test ljubavi je žrtva, a mjera ljubavi je nesebičnost. Pitao sam je: da li biste željeli moju ljubav po cijenu moje sreće? Odgovorila je: da. Nije li to čudno? Ona bi voljela mene po cijenu svoje sreće, a ja bi volio nju po cijenu moje sreće. I tako bismo imali dvoje nesretnih ljudi. Ali živjela ljubav. Govorio sam o tome da ne želimo biti sretni, ili točnije, ne želimo biti bezuvjetno sretni. Spreman sam na to da budem sretan ako budem imao ovo i ono i ono treće. Ali to je isto kao kada bismo svom prijatelju ili Bogu ili bilo kome rekli: ti si moja sreća, ako te ne dobijem, odbijam biti sretan. Kako je to važno shvatiti, da ne možemo zamisliti sreću bez tih uvjeta. Upravo tako, ne možemo zamisliti sreću bez njih. Naučili su nas da svoju sreću polažemo na njih. To je dakle prvo što moramo učiniti ako se želimo probuditi, što je isto kao i da kažemo da želimo ljubav, da želimo slobodu, da želimo radost, mir, duhovnost. Pogledajte kako su ljudi posvuda jadni, usamljeni, u strahu, zbunjeni, kako u svojim srcima trpe od unutarnjih i vanjskih sukoba. Zamislite da vam netko pokaže način kako da se svega toga oslobodite. Zamislite da vam netko pokaže način na koji ćete zaustaviti to užasno rasipanje energije, zdravlja i osjećaja koji se javljaju zbog tih sukoba i te zbrke. Da li biste to željeli? Zamislite da nam netko pokaže način na koji bismo mogli zaista voljeti jedni druge, biti u miru, živjeti u ljubavi. Možete li se sjetiti bilo čega važnijeg od toga? Ali umjesto toga ljudi misle da su veliki poslovi važniji, da je politika svrsishodnija, da je znanost značajnija. Od kakve je koristi poslati čovjeka na Mars, na Mjesec, ako ne možemo živjeti na Zemlji? Je li psihologija važnija od duhovnosti? Ništa nije značajnije od duhovnosti. Što psiholog može učiniti? Može jedino ublažiti pritisak. I ja sam psihoterapeut, bavim se time i u sebi doživljavam jedan veliki konflikt kad se ponekad moram odlučiti između psihologije i duhovnosti. Dugo vremena to nisam shvaćao, dok iznenada nisam otkrio da ljudi moraju dovoljno trpjeti u nekoj vezi dok se ne riješe iluzija glede svih veza. Moraju trpjeti u nekoj vezi prije nego što se probude i kažu: dosta mi je toga. Morao bi postati bolji način života od ove ovisnosti o drugim ljudima.
I što sam radio kao psihoterapeut? Ljudi su dolazili k meni s problemima koje su imali u svojim vezama, u komunikaciji i tako dalje. I ponekad sam im pomagao, ali ponekad, nažalost, to nije bila pomoć, jer sam ih time ostavio spavati. Možda su morali još malo patiti, možda im je trebalo presjesti da bi mogli reći svega mi je dosta. Riješit ćete svoj problem tek kad budete siti svoje bolesti. Većina ljudi ide k svom psihijatru ili psihologu po olakšanje. Ponavljam, olakšanje, ne ozdravljenje. Jadni psiholozi čine dobro djelo, zaista. Ponekad je psihoterapija od velike pomoći, jer kada se nalazite na rubu ludila, kada vam malo nedostaje da pobjesnite, nalazite se u stanju koje može dovesti ili do ludila ili do misticizma. A mistik je suprotnost luđaku. Je li vam poznat znak po kojem možete znati jeste li se probudili? To je pitanje koje si tada postavljate. Jesam li ja lud ili su oni ludi? To je baš tako, jer mi jesmo ludi. Cijeli svijet je lud, potvrđeni luđaci. Jedini razlog zbog kojeg nismo zatvoreni u nekoj ustanovi je taj što nas je previše. Zaista smo ludi, živimo s ludim zamislima o ljubavi, o vezama, o sreći, o radosti, o svemu. Mislim da smo toliko ludi da smo došli do one točke u kojoj, kada se svi slože oko nečega, možete biti sigurni da je to krivo. Svaka nova ideja, svaka velika ideja, u svojim počecima je bila ideja manjine. Isus Krist pripadao je manjini, svi su govorili drugačije od njega. Buda je pripadao manjini, svi su govorili drugačije od njega. Mislim da je veliki filozof Bertrand Russell rekao: svaka velika ideja započinje kao bogohuljenje. To je dobro i ispravno rečeno. Ljudi su ludi, umobolni i čim ranije to uvidite, bolje će biti za vaše duhovno i duševno zdravlje. Nemojte im vjerovati. Nemojte vjerovati ni najboljem prijatelju. Odbacite iluzije o svojim najboljim prijateljima. Oni su jako mudri, kao što ste i vi jako mudri u svojim postupcima s drugima, iako toga vjerojatno niste svjesni. O da, tako ste lukavi, prepredeni i mudri. Odlično glumite. Ne obasipam vas pohvalama, zar ne? Ali ponavljam, ne želite se probuditi, odlično glumite, a niste toga ni svjesni. Mislili ste da ste puni ljubavi? Koga to volite? Čak i kada se žrtvujete, osjećate se dobro, zar ne? Žrtvujem se, živim prema svojim idealima. Ali nešto i dobivate, zar ne? Uvijek dobivate nešto od onoga što radite, sve dok se ne probudite. Evo dakle prvog koraka. Shvatite da se ne želite probuditi. Prilično je teško probuditi se ako ste dugo bili hipnotizirani. Duhovnost je najvažnija stvar na cijelom svijetu. Izazivam vas da se, ako možete, sjetite što je važnije od duhovnosti. Ne poniznost, ne pobožnost, ne vjera, ne obredi, nego duhovnost. Buđenje, buđenje. Ako vam se svidio ovaj sadržaj, pretplatite se na naš Atma kanal. Ne zaboravite kliknuti na ikonu zvona kako ne biste propustili ni jedan novi video.